Jučer, mirno zagrebačko naselje svakoga dana paraju zastrašujući urlici. Žena koja vjeruje da je opsjednuta demonima vrišti i lupa po instalacijama, a iz njezina stana voda curi u potocima i poplavljuje cijelu zgradu. Ona naime vjeruje kako na taj način tjera nečiste sile. Nema koga nisu zvali oče ni uplašeni stanari prije nego su pozvali nas. Pogledajte kako se riješila ta situacija i saznajte što učiniti kada je susjed psihički bolesna osoba. Načistička da je! Načistička Iz dana u dan stalno isti scenarij. Psihički bolesna susjeda ne da ostalim stanarima normalno živjeti. Najviše se radi o nacističkim beštijama, k***ma, drugima, struji, svjetlu, paljenju i tak dalje. To su joj uvijek ponavlja isto. Prokletna beštija! Zlatan! Nacistički zlatan! Koga ona vidi i s kim se ona bori, mi ne znamo. Boga mi će ti trebit važan, kad dobijet po prokletoj glavi. Daju se zrači iz ulaza iz broja 9, da joj šalju neke zrake, pa pritisak na glavu, pa da neka vrućina dolazi, pa tu na vrh glave joj doće, ali da ne može to izbiti van. Da ju polijeva neko sa solnom kiselinom. Jedno! Znači, ne spavamo. Ne spavamo i to je, ajmo reći, skoro svaka druga noć. 6 godina traje agonija stanara zgrade u zagrebačkom kvartu. Već im je prekipjelo. U silnu buku susjedina bolesne manifestira se samo krikovima, već i ovako. Čujete, ali ne vidite kišu. To je zato što i ne pada kiša. Već susjeda pušta vodu ne bi li se izborila s onim što ju muči. Ja i susjeda dijelimo kuhinski zid i ovo što se čuje je njena voda. Ona naime drži pipu otvorenu jer se na taj način bori protiv ne znam koga, protiv demona koji je napadaju i tako dalje. Znači to zna krenuti od ponoći. Ja ujutro se dižem u 5:30. Odlazim na posao, voda i dalje curi. Rijetko kada je vide, ali stalno je čuju. Zvuk vode i slavina postao im je sastavni dio života. Ovo je zvučna kolisa u njihovom stanu. Tako da stvarno imam osjećaj kao da živimo pod vodopadom. Mi ovaj prostor, naše dnevne sobe ne možemo koristiti jer ti ne možeš gledat film od buke koju nekad ta voda radi. Pušta vodu iz svih slavina. Toliko dugo da je uspjela probiti 2 kata i uništiti stanove. Voda je čak curila i izvana po fasadi. Ljudi, mi misli kiša pada, ljudi veću, pa šta vi ne vidite da vam je cijev puknulo? To je kapalo, velim vam, ovdje dolje do gležnje. Ja sam ugazila unutra. Znate bi ono... kroz san, kad čuješ da ti voda curi. Ja uđem ovdje, pogledam ono, gazim, šta je ovo? Voda do gležnjeva. E, onda smo zvali vatrogasce, to nam je bilo jedino, pa su vatrogasci zvali policiju. Provalili, unutra sve je mokro, ona sjedi u fotelji, ispred televizora, a nama curi voda. Vatrogasci su provaljivali preko balkona, tada je završila u Jankomiru. Međutim, to nije bilo dugoročno rješenje. Pa znamo joj zvonit na portofon, znamo joj lupat na vrata. Nekad joj susjedi viču kroz prozor, smirite se, nemojte vikat, jer je često to znaju biti sitni noćni sati gdje ljudi spavaju, ljudi rade ujutro. Međutim, ona nikome ne otvara vrata, čak ni policiji. Na portofon nam nekad pusti Radio Mariju i molitve. Tako da mi do nje ne možemo u stvari doći, uopće. I policija je na njihove pozive prestala dolaziti, a susjedi je sve gore i gore. Nakine! Nakine, vrši prokleta nacistička bestija na sredo! Nakine! Prokleto džubre! Gospođo, nije vam dobro, potražite pomoć, molim vas.
Vrhunac je kad susjeda počne po ovoj plinskoj cijevi nabijati sad sa batom, sa železom, nemam pojma, znači vibracije, od vibracija nama su nastale pukotine na zidu. Zamislite koliko puta trebaš puknut jednu cijev na isto mjesto da ta cijev pukne ili da doživi oštećenje i da svi zajedno mi ovdje odletimo u zrak. Svijetka! Majko ti kako bebe zapala. A onda kreće željezo po jednom radijatoru, po drugome, u kupaonicu, jednu sobu, drugu sobu i ponovo se vraćamo na početak. Osim što je mučno slušati susjedinu bolest koja nije ni svjesna, osim neprospavanih noći i života u strahu, još i plaćaju za sve to. Susjeda naime uopće ne plaća režije, a voda se dijeli po članovima kućanstva i popravak svih šteta koje su nastale platili su sami stanari. Pipa vibrira. Ovo što curi, to su naši novci, ali mi plaćamo njenu bolest. To na kraju mjeseca ispadne cca 300 do 400 kuna po domaćinstvu. Tri puta je susjeda završila u psihijatrijskoj bolnici Sveti Ivan. Ostali susjedi su tada mislili kako su riješili problem. Međutim, svaki put stvar bi vrlo brzo eskalirala na novo. Mjesec, dva donekle funkcionira, ne uzima terapiju više i nema, počinje opet. Sami su istraživali kako pomoći svojoj susjedi, a i sebi. Žena živi sama i iako ima rodbine, ni oni ne mogu doprijeti do nje. Socijalna radnica je došla do svog maksimuma jer treba sljedeći korak je da se izda uputnica za bolničko liječenje koju izdaje doktor opće prakse koji se trebao pojaviti, međutim nije došao. Prokleto nacističko dubre! Mi smo eto tu da plaćamo, da slušamo, da ne spavamo, hodamo ujutro kao zombiji. Ona zaključana u stanu, a susjedi hodočaste po institucijama, ogorčeni, umorni, iscrpljeni. Da ti majdu titulu dobilu Hrvatskoj, m***i vrat majdu, da ti titulu vojnu dobilu Hrvatskoj, nacistička vesnija. Nakon zadržavanja u psihijatrijskoj bolnici, susjeda bude puštena s nalazima, ali ona sama s njima nikada ne dođe do svog doktora koji bi joj trebao nastaviti terapiju. Upali mi moje svjetlo! Dobro ljeto! Bijelo ste stavili! Kako ona može živjeti sama kad maltretira 100 ljudi u ovom ulazu i 100 ljudi u drugom ulazu i ko zna koliko još ljudi u našem susjedstvu, meni to nije jasno. Bijelo! Prokleto žubre, nacističko, opali mi svjetlo. Mjesec dana već mole institucije da se nešto poduzme i konačno je došao taj dan. Liječnik opće prakse do kojeg ona samostalno nikada ne bi došla, u dogovoru s njezinim nečakom kojeg jedinog tu i tamo posluša, došli su vidjeti što i kako dalje. Nije stvar da ono pije terapiju, nego da ono uopće nije svjesna da treba uzimati terapiju. Kontrolati svakako. Ja sam u psihičkom stanju da ona to ne može podcijeniti. A dok nema nikakve agresije ili ugroze, materijalne štete ili kakve druge, nemoguće ući u stan ukoliko ih ona samostalno ne pusti i ne čeka i liječnika i patronažnu sestru. Ili je jasno, ovdje. Evo, da dođeš pred vrata, vidjet će da sam ja ovdje. Doktor ti za ambulante zamolio me gospodin osob da s njim dođem, da vidi čemu je situacija. Da vidi šta se može pomoći. Šta se može pomoći? Pa imaš probleme i smetnje imaš, zdravstvene. Pa te smije mi ja uči. Prvi ovo koraka nekoj pomoći i velika stvar što ih je uopće pustila u stan. Pregled i nagovor za liječenje iza zatvorenih vrata trajali su sat i pol. Liječnik je procijenio kako je potrebna hospitalizacija pa je zvao hitnu. Međutim, kada se činilo kako je stvar riješena, opet ništa. Sad je to me da hitna ne želi došli u ako iz policija ne razvoj. Čeka se da bi bilo agresivno. Tak sistem, ne mogu reći da sistem niti funkcionira, niti ne funkcionira, da nema.
Psihijatrijska ustanova ne obavijesti liječnika opće prakse niti centar za socijalnu skrb ukoliko osobi nije oduzeta poslovna sposobnost. I tako se krug liječenja prekida, a ona živi sama. Lijekovi drže koliko drže, a onda opet ispočetka. Za susjedu ne bi znao ni centar za socijalnu skrb niti liječnik da nema nećaka i susjeda jer institucije nisu povezane. Nema niko ko bi to sve koordinirao. Ima nekih, ne znam, 70 godina i koja umjesto da ostatak života proživi s nekakvom čašću i u dobrom stanju, ona izaziva jad i ogorčenje svih susjeda svojim ponašanjem, za koje ona u stvari nije odgovorna ili je bolesna. I šta sad? Sad ćemo vidjeti. Prvo da moja privremena nađe rješenje. Srećom, posjet liječnika i nečaka urodio je plodom. Susjeda je pristala otići u bolnicu. Ona pravila išli smo s klinikom, a sada ok, njima je pristala samostalno na koji se vozi. Na rizik nečaka s kojim je pristala otići po pomoć, ali sve to privremeno. Koga ona vidi i s kim se ona bori, mi ne znamo. Ali ne bih htjela da sam to ja i da mene vidi pred sobom kao ono, ili ne daj Bože moju djecu, tako. Ili bilo koje dijete iz ove zgrade, mislim, ili bilo koga. Svačiji život je meni jednako vrijedan, pa tako i njen. Daljnji koraci su na liječnicima i Centru za socijalnu skrb. Na prosjeni može li ona živjeti samostalno? Svi susjedi su uvjereni da nije, jer ne plaća režije i ugrožava sebe i druge. Muči se i pati kao i svi oko nje. Prokleto zubre, ne stiši što opali mi svjetlo.